Pred vratima raja i pakla mi svojim postojanjem svjedočimo. Sastrugana koža do kostiju boli, peče do moždanih vijuga. Nemoj ići prema dolje dublje u mrak gdje škrguću zubima i čuju se očajni krikovi. Sve je dublje i sve je manje svjetla. Duboka, tamna, smrdljiva je živa gdje tlo se otvara i proždire smrt za dušu. Bacile se pijavice da do kraja ugase onu trunku svjetlosti koju je duša još imala. Iz kraljevstva tame na bijelu haljinu tvoje duše vrag udari pečat. Gladnu dušu u ponoru teško je nahraniti. A voliš li više tamu od svjetlosti, tugu od sreće, bolest od zdravlja i mržnju od ljubave? U agoniji vrišteći vape zaprepašteno. Udarac munje šokantno te baca u ponor. Na ispitu preispitaj savjest u ljudskom talogu, blatu grijeha kad te munja spali, rascijepi na pola i prođe kroz tebe. I onda iznenada, kad otvoriš svoju knjigu života, priznaš sam sebi. Zagrlja iz onostranosti je za većinu nestvarnost. Izaći iz samoga sebe, biti na drugoj strani nestvarne stvarnosti za mnoge nerealne realnosti. Kad vrijeme zastane, a jednostavno, bez tereta i bez tijela, bez boli. Kad uđeš u nutrinu svakog bića, kad ne postoji fizičko, a duša je živa i postoji. U magnetnoj svjetlosti koja se samo čini bijela, ljepša je od svih boja, tako je snažna, ali ne zasljepljuje. U boji najljepše glazbe koju sviraju nebeski svirci, nahrani si dušu. Kad te dotaknu spoznaje nesebičnost beskrajne ljubavi, svi ćemo jednog dana doći pred njega.